A naziv konferencije koja će se koncem sljedećeg mjeseca održati u Bihaću glasi: Bosansko-hercegovačka izvrsnost, uloga dijaspore u jačanju ekonomskih kapaciteta BiH. Organizirat će Ekonomski fakultet sveučilišta u Bihaću i Razvojna agencija Unsko-Sanskog kantona uz potporu međunarodnih organizacija predvođenih USAID-om. 7 milijardi godišnje uplati dijaspora u Bosnu i Hercegovinu na razne načine. Uglavnom su to transferi rodbini, tek manjim dijelom ulaganja u gospodarstvo. A jedino su ulaganja ono što može dugoročno pomoći ovoj zemlji. Fraza je koja se često čuje, no izostaju konkretne smjernice. Stoga upravo ova konferencija ima za cilj povezivanja BiH dijasporaca sa našim domaćim investitorima. Isto tako kroz samu konferenciju ponudit ćemo im neke od tehničke podrške kako je moguće doći do što lakše investicije ovdje u Bosni i Hercegovini. Brojka onih koji su unatrag nekoliko desetljeća napustili BiH procjenjuje se na oko 2 milijuna i raste, osobito posljednjih godina. Pomalo djeluje utopistički trenutno kada toliki broj ljudi odlazi odavde, da mi pravimo konferenciju gdje zovemo investitora da dođu ovdje. Međutim, vjerujemo, a i međunarodne organizacije, USAID, UNDP, švicarski SDC su prepoznali taj potencijal ljudi iz BiH. Veličina u stvari BiH dijaspore iznosi preko 50% ukupnog bosansko-hercegovačkog stanovništva, a to danas prvenstveno čini stanovništvo koje je visoko obrazovano, koje je jako dobro integrirano u zemlju u kojima živi i koje je ekonomski aktivno. Stoga organizatori od same konferencije u doglednoj budućnosti ne očekuju tek puki rast ekonomskih pokazatelja, već i povezivanje vodećih poslovnih te ljudi iz obrazovanja i javnog života, kao i poboljšanje ukupnog imidža BiH.